Poznajemo li naše tijelo? Što me je potaknulo na ovo pitanje? Potaknula me je moja draga prijateljica, moja pacijentica koja već duže vrijeme dolazi kod mene. Ona je majka bolesnog djeteta, supruga, zaposlenica i u udruzi za roditelje djece sa posebnim potrebama. Ona je postojana, jaka, samostalna, sposobna je za sve napraviti. I što se dogodilo? Potužila mi se da je primijetila da na sastancima udruge uvijek bude mokra stolica ispod nje. Mislila je da se znoji, da je to od nervoze. A onda, kada smo počeli razgovarati, shvatila je da to nije znoj, nego da je nekontrolirano pobjegne mokraća. Nije to razumjela, nije to primijetila, jer je zaboravila sebe. Moja draga klijentica jeste primijetila da je pobjegne nekad mokraća kada kašlje, kada kihne, kada podigne nešto teško, ali je te simptome jednostavno zanemarila. Nisu je predstavljali veliki problem, stavila je možda nekakav uložak i o tome nije razmišljala. I nije shvatila da su to prvi signali koje njeno tijelo daje da treba promijeniti način razmišljanja. I kada je došla na terapiju MSL-om i kada je osvijestila mišiće dna male zdjelice i koliko je to značajno za nju samu, shvatila je da to što se njoj događa na sastancima udruge nije znoj, nego da je to mokraća koja bježi, a koju ona jednostavno nije kontrolirala. Mi žene mislimo da moramo uvijek biti jake. Ništa nas ne smije poremetiti. Moramo misliti prvenstveno na našu djecu, naravno. Moramo biti na usluzi našoj obitelji, našem suprugu. Moramo biti vrijedne na poslu. Moramo biti postojane tijekom cijelog dana. Mi ne smijemo pokazati slabost. Moramo biti jake. I ta sva napetost koja se tijekom dana stvara u nama mora negdje izaći. I to je ono na što smo zaboravili. Moja draga prijateljica je svoj život posvetila bolesnom djetetu. I rekla mi je, ja ne smijem biti slaba, ja nemam vremena i ne smijem pokazati da ne mogu nešto napraviti. I što se dogodilo? Dogodilo se to da je upravo njeno tijelo signaliziralo da je vrijeme promijeniti način razmišljanja, da je ipak ponekad slaba. Njezina napetost je pronašla slabo mjesto. Mi svi imamo svoje slabe točke i tijelo nas upozorava upravo na to da smo pod velikim pritiskom. Ali u našim obavezama mi te slabe točke često ignoriramo. Ne mislimo da je to nešto na što bi trebali obratiti pažnju. Mislimo da i dalje možemo dok se potpuno ne iscrpimo i dok tijelo ne viče na nas, halo, stani. Što moramo prvo napraviti u ovom slučaju? Moramo stati, odvojiti 5 minuta i zapitati se gdje sam tu ja? Što sam ja? Postojim li ja? Da li ja postojim kao osoba ili sam samo žena, majka, zaposlenica, supruga? Moram vidjeti što je potrebno da ja učinim za sebe. Kada sam napeta, moram naći načina izbaciti tu napetost iz sebe. Svoje tijelo i svoj vratiti sebi. I kada se pobrinem za sebe, tada ću moći brinuti i za druge. I kada smo pronašli ovih 5 minuta, drugi korak je kako osloboditi tu napetost. Možda je to šetnja dnevna, možda je to kava sa prijateljicama, možda ćete pogledati neku svoju omiljenu seriju, možda ćete sami sjesti u miru i popiti kavu sami sa sobom. Ali svakako ono što trebate napraviti jeste odvojiti pola sata dnevno za sebe i pronaći sebe. Kada odvojite vrijeme za sebe, osjećate se bolje i fizički i mentalno. Vaše tijelo će smanjiti napetost. Moći ćete bolje razmišljati, moći ćete bolje funkcionirati u svojim okolnostima, osjećat ćete se jače, osjećat ćete puno više energije u svom tijelu. Upravo je to napravila moja draga prijateljica. Odlučila je promijeniti svoj stav prema sebi, odlučila je odvojiti pola sata vremena dnevno za sebe. Došla je na terapiju MSL-om, odlučila je promijeniti način prehrane i uvela je pola sata šetnje dnevno. Uzmite si i vi 5 minuta danas. Počnite sa malim koracima. Stanite pred ogledalo i pitajte se tko sam ja, gdje sam tu ja, postojim li ja? I pitajte se što vi možete napraviti sami za sebe.
I vidjet ćete kada krenete malim koracima i kada posvetite makar 5 minuta vremena dnevno za sebe, osjećate će se puno bolje. Promijenit ćete stav prema sebi i bolje ćete biti i za vašu obitelj i za vašu okolinu. Pišite mi u komentarima što ste učinili za sebe i kako ste se osjećali nakon što ste to učinili za sebe. Pretplatite se na naš kanal, poslušajte još savjeta o vašem zdravlju i o promjeni načina života. Jer vi ste na prvom mjestu i vi ste sebi najvažniji.